Siniša Vučinić, samozvani četnički vojvoda koji je najavio formiranje četničkog pokreta Republike Srpske, uputio je direktne prijetnje smrću novinaru sedmičnika Vreme Milošu Vasiću i predsjedniku Socijaldemokratske unije Žarku Koraću. Nezavisno udruženje novinara Srbije zatražilo je od policijskih i pravosudnih tijela da hitno kazne Vučinića, koji se u pismu hvali da je ubio Zorana Đinđića te da će ubiti i Vasića i Korača. Inače, Siniša Vučinić opravdava prijetnje grupe mladića mještanima sela Bihovo kod Trebinja. Naša ekipa posjetila je ovo mjesto. Mir, tišinu i spokoj mjesta Bihovo u nedjelju oko 23 sata prekinula je skupina maskiranih mladića. Ovo je Srbija, uzvikivalo i 20 osoba. Mještani u strahu pred kameru samo bez otkrivanja identitete. Nakon nedjelje, strah se uvukao u kosti. Ovaj događaj vraća ih unatrag 17 godina. Tu u 11.20 kad neko, a ti hoće da legneš, da spavaš i on to od 20 momaka, od 16 do 18 godina, kaže, bali je, ustaše, klaćemo vas, ovo je Srbija. Tako je bilo i prije, 1991. i 1992. Povratnika je danas obišao i Husein Efendija Hođić, glavni imam za Trebinje i Bileću. Ovaj zadnji događaj, kaže, nije slučajan. Radikalna ideologija, naglašava, nije prestala. Bošnjak u Trebinju je biti teško. I sigurno, ne znam da ima prostor Bosne i Hercegovine gdje je to biti teško kao što je ovdje. A u Trebinje rijetko se koji Bošnjak odlučio vratiti. Od priratnih 5.500 Bošnjaka, danas taj broj je drastično manji. Samo 150 Bošnjaka vratilo se u svoje priratne domove. I dok se mnogi zgražavaju nad ovim događajem, neki ga opravdavaju. Po meni je to normalan događaj. Ovo je istorijski gledano unazad Srbija, jer ovaj narod želi da živi zajedno sa Srbijom. Ja sam u to duboko uveren. I on će živjeti jednoga dana zajedno sa Srbijom. U Centru javne bezbjednosti svi su na godišnjem. Tek nam je telefonom Željko Đogović, načelnik sektora policije Trebinje, kazao da je ovaj događaj nešto što se i nije tako dogodilo. I načelnik općine na godišnjem o ovom događaju nije ni informiran. Upad mladića u Bihovo očito nikome od nadležnih nije ni bitan, ali čini se jasna poruka nesrpskom stanovništvu. Zaočekivati je nove napade, ne samo verbalne, nego fizičke napade. I ja stvarno upozoravam kao trezven građanin Trebinja sve Trebince da se odupremo tom zlu, da fašizam ne krene iz Trebinja. Jer je on još uvijek živ, koti se. Nakon nedjeljnog nemilog događaja, mještani ovoga mjesta svaku noć dočekuju sa strepnjom i strahom. Ovdje u Bosni i Hercegovini na svojoj rodnoj grudi, koja je ipak za neke Srbija, ovi ljudi ne osjećaju se sigurno. Parola svoj na svome ovdje već odavno ne vrijedi. Iz mjesta Bihovo za Dnevnik federalne televizije, Refik Veslagić i Vlado Marić.